Svaka promjena ima svoju cijenu. Europa je prije nekoliko godina odlučila, pokazala spremnost da krene sa zelenom tranzicijom i da postane klimatski neutralna u što skorijem roku. Jasno je da zelena tranzicija se u kontekstu Europe događa na način da je zeleni plan koji je osnova za zelenu tranziciju nije uspio uključiti svoje građane, sindikate ni poljoprivrednike i zato sada postoje otpori. Ono što je vrlo bitno reći da ćemo, da mi smatramo da nećemo stati na pola puta, da je bitno jako, da je bitno ubrzati i povećati ulaganja u zelenu tranziciju i da troškove zelene tranzicije ne smiju snositi građani, ne smiju snositi oni najslabiji i oni koji imaju, koji su tu u nekoj težoj poziciji. U tom smislu u Europskom parlamentu radit ćemo na ubrzanju provedbe zelenog plana, a također u drugom ciklusu zelenog plana on mora svakako biti i uključiv i socijalno pravedan, te uključiti sve građane kako bi oni imali, kako bi rezultati zelene tranzicije bili dostupni što većem i širem broju građana. Također, to znači da ćemo raditi aktivno i na fleksibilizaciji fiskalnih i financijskih instrumenata koji stoje na raspolaganju za stvaranje infrastrukture otporne na klimatske promjene, te da ćemo se i dalje boriti protiv oštrih mjera štednje koje su vrlo često izlika ili izgovor za usporavanje ili osporavanje zelene tranzicije. To također znači i masovna javna ulaganja u infrastrukturu poput željeznica ili elektrifikacije prometa, također znači i intenzivni i puno brži i lakši prelazak na obnovljive izvore energije i znači svakako daljnju destimulaciju subvencija i ulaganja u fosilnu energiju. Smatramo da troškove zelene tranzicije trebaju snositi upravo oni koji su za nju najodgovorniji, a to su prvenstveno u kontekstu Europe, a ponegdje i Hrvatske, firme i poduzeća koje djeluju u području fosilne energije, a također i ponegdje aviokompanije ili veliki poljoprivredni proizvođači umjetnih gnojeva, pesticida i sl. Mislimo da resursa i novaca ima dovoljno i da se oni jednostavno moraju reprioritizirati i dati novi zamah zelenom planu kako bi on bio što sveobuhvatniji i kako bi on efikasno odgovorio na klimatske promjene i doveo nas što prije u stanje klimatske neutralnosti. Na koncu, bitno je reći da zeleni plan se ne može nastaviti provoditi na ovaj način kao do sada. Bitno je da u njemu sudjeluju i radnici, i sindikati, i poljoprivrednici, i ribari, i građani na kraju krajeva. I u tom kontekstu on ima šansu da u tom smislu bude puno uspješniji u drugome ciklusu umjesto da bude meta onih političkih snaga koje ne žele ili im nije u interesu da se on do kraja provede. Još jedna stvar, bitno je reći da je borba protiv klimatskih promjena je također i pitanje sigurnosti, pitanje zdravlja i pitanje dobrobiti. Znamo da se u biti borba protiv klimatskih promjena događa i u kontekstu borbe za čišćim zrakom. Imamo veliki broj smrti od zagađenja zraka za koje je odgovorna također fosilna industrija, a također imamo i veliki broj smrti od poplava, suša, a prvenstveno i valova vrućine. U tom smislu jako je bitno istaknuti da borba protiv klimatskih promjena i zelena tranzicija su od vitalne važnosti i u javnom interesu svih građana kako bi mogli živjeti u sigurnijoj i održivoj Europi. Hvala.